Poštovani gradonačelniče, poštovani svi prisutni. Jučer sam malo razmišljala što danas kazati o ovom skupu. Politički korektan govor, to ne znam. Zato ću iskreno reći da mi je drago što smo opet ovdje zajedno na postavljanju kamena temeljca za još jedan vrtić, područni objekt Žitnjak, dječjeg vrtića Zrno. Dobar dan svima i odmah isto tako i moje ime, sretan Uskrs. I nadam se da ste se odmorili malo u krugu obitelji, prijatelja, bližnjih. Prije svega lijep pozdrav ravnateljici dječjeg vrtića Zrno, gospođi Lusavec. Evo, kao što sam čuo, 11. Gradonačelnik za vrijeme njenog mandata kao ravnateljica ovog dječjeg vrtića. I evo, drago mi da kao 11. Gradonačelnik smo u zadnjih pola godine postavili dva kamena temeljca za dva područna objekta ovog dječjeg vrtića. A evo, živo me zanima i da vidim gdje će biti treći. Ono što mi svakako bih htio reći jest vezano za ovaj sada objekt za koji danas imamo početak radova. Ja se uvijek veselim kad počinjemo radove na novim dječjim vrtićima, još više se veselim kada ih otvaramo nove. I uskoro ćemo moći otvoriti novi dječji vrtić u Kašini. Vrtić treba biti gotov do kraja ove kalendarske godine. Manje iskusno, još ću jednu probati.